Pozdrav svima i dobrodošli na naš kanal Zdrava hrana. Ako ste primijetili da vam kosa ispada ili je rijeđa, napravite pripravak od luka koji je mnogima pomogao. Naime, luk je pun sumpora, a vlasi na glavi se sastoje od keratina koji je bogat ovim mineralom. On poboljšava cirkulaciju krvi i osigurava folikulama dlake dovoljno hrane. Luk također ima antibakterijska svojstva pa pomaže kod kožnih infekcija koje mogu biti krivac za gubitak kose. Da je luk odličan kod zaustavljanja gubitka kose pokazala je i studija objavljena 2002. godine u kojoj su proučavali utjecaj soka od luka na alopeciju areatu, autoimunu bolest koja rezultira gubitkom kose. Ispitanicima koji su 2 mjeseca 2 put na dan stavljali sok od luka na vlasište, kosa je rasla puno bolje. U istraživanju je zabilježen ponovni rast kose kod 79% pacijenata. Kod muškaraca su rezultati bili mnogo bolji nego kod žena. Kako napraviti sok od luka i kako ga koristiti? Dakle, ogulite i naseckajte luk. Iscijedite iz njega sok ručno ili pomoću sokovnika. Nanesite ga na vlasište i lagano masirajte. Ostavite da odstoji 15 minuta, a možete i duže ako vam miris ne smeta. Isperite blagim šamponom i ponavljajte svaki dan. I naravno, prije svega provjerite da li ste alergični na luk.